Znamo da nismo tijelo, da tijelo preuzimamo i ostavljamo. Svako jutro budimo se iz univerzalnosti. Lokalizirani smo u svom individualnom postojanju i uronjeni u omotač misli i u tijelo formirano od elemenata materije. Ovi pokrivači su poput odjeće koju oblačimo kao duša da bismo mogli doživjeti iskustva na zemlji. Ali čim nas pokrivači pokriju, mi podlegnemo iluziji materije i zaboravljamo svoje izvorno biće. Mi smo vječni, ali sada vjerujemo da smo rođeni i da ćemo ponovo umrijeti. Magija pet elemenata drži nas u iluziji promjene. Tada se poistovjećujemo sa tijelom i vjerujemo da smo od iste supstance, kao i elementi materije naše planete. Međutim, mi smo drugačije prirode. Vanjski svijet su stvorili lunarni bogovi, a naša tijela su također satkana od te supstance. Kombinacija njegovih elemenata se stalno mijenja. Naše misli se također stalno mijenjaju, pa čak i dijelovi ili stanja naše svijesti. Mi smo duh obavijen svjetlošću. Mi smo duša, anđeo sunca, svjetlost višeg ja. Tijelo je daleko niže, ono postaje svjesno tek kada je duša prisutna u njemu. Elementi koji ga čine spojeni su i također će se s vremenom ponovo rasuti. Sve dok je duša prisutna, poput magneta, ona drži elemente u redu i dovodi ih u sintezu. Oblik ostaje netaknut i ravnoteža je očuvana. Kada napustimo tijelo u trenutku smrti, oblik elemenata se ponovo rastvara. Sve dok smo u stabilnosti našeg postojanja, možemo upravljati tijelom od pet elemenata. Tada elementi ne utiču na nas, već su naši pomagači. Pet elemenata su pet fizičkih stanja materije. Oni su eter, gasovito, vatreno, tečno i čvrsto stanje. Ovih pet stanja upravlja pet kosmičkih inteligencija koje djeluju kroz mnogo nižih inteligencija. Oni se u nama izražavaju kroz pet centara i njihove nervne pleksuse. Eter djeluje kroz grlo, element zraka kroz srčani centar, vatra ili toplina kroz pupak, voda kroz sakralni centar, a materija ili zemlja kroz osnovni centar. Prostorni eter, koji se naziva i akaša, pomaže nam da čujemo suptilnosti zvuka. Vazdušni element nam omogućava da bolje dišemo
Kroz vazduh postižemo dotir suptilnog i bogatog života. Vatra nam pomaže da bolje razumijemo. Voda da bolje okusimo život i regulišemo emocije. Element zemlje pomaže nam da održavamo fizička tkiva u dobrom stanju. Ako elementi u nama nisu u harmoniji sa elementima oko nas, nastaju smetnje koje se manifestuju kao malaksalost i bolest. Ako je naša vitalnost narušena, čak i male temperaturne fluktuacije dovode do prehlade. Oni su povezani sa smetnjama vatre i vazduha u nama. Tečnosti su povezane sa elementom vode, čvrste materije sa zemljom. Kada su voda i vatra poremećene, one ne dozvoljavaju da se vazduh kreće u tijelu kako bi trebalo. Kao rezultat toga, manje prane može ući i cirkulirati u tijelu. Životna snaga je oslabljena. Ako su hrana, rad i odmor u izbalansiranom ritmičkom odnosu, onda je pet elemenata u nama izbalansirano. Ovo jača vitalnu snagu i uklanja tlo koje pogoduje bolestima. Naročito kroz zračni element možemo mnogo doprinijeti zdravom životu ako počnemo bolje i dublje disati. Međutim, moderni život na mnogo načina stoji na putu težnji za zdravim načinom života. Zagadili smo zemlju, vode i vazduh. Naštetili smo elementima prirode. Mnoge današnje bolesti nastaju zbog zločina počinjenih nad biljkama, životinjama i životnom sredinom. Agresija i nasilje koje ljudi čine jedni prema drugima također imaju štetan učinak na elemente. Ne smijemo više pljačkati i uništavati majku zemlju, već moramo brinuti o njoj. Kada zagađujemo zemlju ili vode, zbunjujemo elemente. Nečistoće nam se vraćaju i moramo ih platiti. Svojim djelovanjem ne smijemo uzrokovati nikakve poremećaje u sistemima koji nas okružuju. Ovo nije tako lako kao što mislimo. Međutim, ako ne želimo da nas povrijede ljudi ili stihije, onda ne smijemo ni mi njih. Takav je zakon. Stoga moramo težiti nenasilnom stavu i živjeti čistim životom, održavajući elemente u sebi i oko sebe čistima i uređenom stanju. Element zemlje održavamo čistim, jedući dobru hranu i održavajući čistoću stvari oko nas. Vodeni element pročišćavamo čistim napitcima, a vatru čišćenjem emocija. Svjež zrak u prostorijama poboljšava vitalnost. Iznad svega, meditacija, molitva i pozitivne misli pomažu u čišćenju elemenata i podizanju njihove vibracije.
Dakle, nepotrebne ili negativne misli sve manje mogu utjecati na nas. Ako su elementi u nama dobro organizirani, životna energija može slobodno cirkulirati. Zatim je možemo usmjeriti na druge ljude kao iscjeljujuću energiju. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!